Jedan od najvažnijih faktora za rast biljaka je dostupnost makronutrijenata i mikronutrijenata, a ta dva faktora direktno su povezana sa pH vrijednošću. Tema današnjeg videa je upravo utjecaj pH vrijednosti na uzgoj biljaka i njihove prinose. Pošto je jako bitno obratiti pažnju na ovu temu, ostanite s nama u narednim minutama, saznajte sve što niste znali o pH vrijednosti. Ukoliko želite podržati naš rad, zapratite naš kanal i saznajte sve o uzgoju voća i povrća. Dobro je poznato da kiselost zemljišta utječe na prirast biljaka, prinos i općenito na uspješan uzgoj i produktivnost biljne proizvodnje. Reakcija zemljišta, to jest pH vrijednost, javlja se kao edafski faktor i ukazuje na stepen zasićenosti bazama adsorptivnog kompleksa i zemljišnog rastvora. Ukoliko u zemljišnom rastvoru prevladavaju H+ ioni, tada je zemljište kiselo, a ako u njemu prevladavaju OH- ioni, onda je ono alkalno. Kada se dogodi da u zemljišnom rastvoru podjednako imamo H+ i OH- iona, tada je zemljište neutralne reakcije. Kiselost zemljišta ometa uspješan razvoj biljaka jer ona direktno utječe na dostupnost hranjivih elemenata koji se nalaze u njemu. Upravo mjerenje pH vrijednosti može pomoći uzgajivačima biljaka, bilo da su profesionalci ili amateri, da bolje razumiju dostupnost nutrijenata, rastresitost zemljišta, kao i vrste biljaka koje se mogu uzgajati. pH vrijednost zemljišta zavisi od mnoštva faktora. Za alkalna zemljišta karakteristično je da akumuliraju rastvorne soli i karbonate i često se nalaze u područjima bogatim krečnjačkim stijenama. Kisela zemljišta karakterizira prisustvo slobodnih iona vodika i aluminija koji nastaju zbog kiselih kiša, dodatka đubriva i razlaganja organske tvari. Kiselost utječe na dostupnost nutrijenata biljkama. Jedan od najvažnijih faktora za rast biljaka je dostupnost makronutrijenata i mikronutrijenata, a ta dva faktora direktno su povezana sa pH vrijednošću. Kod zemljišta i rastvora za đubrenje, pH će odrediti rastvorljivost nutrijenata, kao i njihovu pristupačnost ili nepristupačnost. Biljke mogu usvajati hranjive elemente iz zemljišta samo u okviru odgovarajućeg raspona pH vrijednosti, pa se može dogoditi da nekog elementa u zemljištu ima dovoljno, ali da zbog pH vrijednosti nije dostupan biljkama. Zemljišta koja imaju pH između 4 i 5 smatraju se jako kiselim. Rastvorljivost minerala poput aluminija, željeza i mangana se u njemu povećava i oni mogu postati toksični za biljke. Slaba plodnost kiselih zemljišta također je uzrokovana i nedostatkom ili smanjenom dostupnošću kalcija, magnezija, fosfora i nekih mikroelemenata u adsorptivnom kompleksu zemljišta. Kiselost ne odgovara ni radu bakterija, pa u zemljištu prevladavaju gljivice i u njemu se nagomilavaju fulvokiseline koje potiču proces razaranja kompleksa apsorpcije i vrlo štetno utječu na samu plodnost zemljišta. S druge strane, ni jača alkalnost nije pozitivna jer blokira veći broj mikroelemenata, ubrzava mineralizaciju organske materije i favorizira pojavu nekih biljnih bolesti.
Poznato je da kreč utječe i na strukturu, to jest mrvičavost zemljišta. On teška glinovita zemljišta, zbijena i nepogodna za obradu, pretvori u lakša rastresitija. Kreč ima sposobnost zgrušnjavanja i zbog toga je u stanju povezati sitne zemljišne čestice, to jest glinu, praveći od njih krupnije mrvice i čestice. Na taj način nastaje mrvičasta struktura poželjna za svaki tip zemljišta jer je u njemu povoljan vodozračni i toplotni režim. Zemljišta sa pH vrijednošću višom od 8 ili 9 smatraju se jako baznim. U takvim zemljištima nutrijenti nisu rastvorljivi niti dostupni biljkama. Iako optimalan pH za unos nutrijenata zavisi od vrste biljke koja se uzgaja, većina raste na zemljištu koje je blago kiselo. Važno je napomenuti da postoje i optimalne pH vrijednosti za razmnožavanje korisnih bakterija u zemljištu, kao što su bakterije koje pretvaraju atmosferski azot u jedinjenje azota koje biljke mogu koristiti. Ti azotofiksatori se razmnožavaju blizu korijena mahunarki kada je pH u opsegu između 6 i 8. Kada je riječ o značaju monitoringa i mjerenja pH vrijednosti zemljišta, uzorke treba redovno analizirati da bi se odredile potrebne agromeliorativne mjere, obavila efikasna kalcifikacija i utvrdilo koliko je materijala potrebno za tu kalcifikaciju. Primjenom postupka svakako valja uzeti u obzir neutralizirajuću vrijednost materijala za kalcifikaciju i obavljati je češće, ali sa manjim količinama. Upotrebom prekomjerne količine materijala za kalcifikaciju smanjujemo preuzimanje većine hranjiva iz zemljišta i potičemo nepovoljne efekte na intenzitet rasta biljaka kroz duži vremenski period. Mjerenje i utvrđivanje pH vrijednosti zemljišta, osim standardnog laboratorijskog načina, moguće je utvrditi direktno u polju pomoću pH metra ili multiparametarskih prijenosnih mjerača kojima se određuju trenutne vrijednosti elektroprovodljivosti rastvora i sadržaja ukupno rastvorljivih soli u zemljištu. Većina poljoprivrednih kultura najbolje uvjete za rast i razvoj imaju u umjereno kiselim do neutralnim zemljištima. Optimalna pH vrijednost zavisi od mnogo faktora, prvenstveno od tipa zemljišta i vrste biljaka koju uzgajamo. Utvrđivanje pH zemljišta način je izražavanja koliko je zemljište kiselo ili alkalno, to jest lužnato. Obično se mjeri koristeći ekstrakt vode gdje je pH 7, to jest neutralan. Zemljišta sa nižim vrijednostima od 7 su kisela, a vrijednosti iznad 7 su alkalna. Većina poljoprivrednih zemljišta nalazi se između pH 6 i pH 7,5. Zakiseljavanje zemljišta prirodan je proces u svim zemljištima, a može biti povećano aktivnostima čovjeka. Stepen zakiseljavanja zavisi o strukturi zemljišta, unošenju u zemljište atmosferskih zagađenja, mineralnih đubriva te o primjeni agrotehničkih mjera. Ako zemljište nije prirodno dovoljno obezbijeđeno kalcijevim ili magnezijevim karbonatom ili nije redovno rađena kalcifikacija, pH zemljišta sam se smanjuje. Vrlo kisela zemljišta sa pH ispod 4 nisu pogodna za poljoprivrednu proizvodnju.
Odsjedne vode kiselih zemljišta mogu sadržavati materije, posebno aluminij, koji ima štetan utjecaj na kvalitet površinskih i podzemnih voda i negativno djeluje na biljke, životinje, posebno ribe u vodotocima i jezerima. Načini na koje možemo riješiti kiselost zemljišta su sljedeći. Trebamo obaviti analizu zemljišta na vrijeme, odabrati kulture koje se mogu uzgajati na tom određenom pH zemljišta, obaviti kalsifikaciju prije uzgoja poljoprivrednih kultura i češće obavljati kalsifikaciju, ali sa manjim količinama materijala. Kalcifikacija je agrotehnička mjera koja može izazvati drastične promjene u raspoloživosti hranjiva, posebno fosfora i teških metala, pa se ona mora provoditi obazrivo. Poželjno je postupno utjecati na promjenu pH zemljišta, jer promjena od vrlo kisele do neutralne sredine radikalno mijenja uslove biofizičke, fizičke i hemijske, što onda zahtjeva meliorativne doze mineralnih đubriva, prvenstveno fosfora i mikroelemenata, te unošenje većih količina organskih đubriva. Kalcifikacija također radikalno mijenja biogenost zemljišta, pa se pomiče ravnoteža tvorbe i razlaganja humusa u smjeru pojačane mineralizacije, a to vodi nakon početnog porasta efektivne plodnosti do iscrpljivanja zemljišta i pad produktivnosti zemljišta. I još jedna bitna napomena je da kalcifikaciju treba odvojiti od đubrenja ostalim đubrivima, naročito ako se radi o vrlo aktivnim krečnim đubrivima, na primjer živi kreč. Organsko đubrenje stajnjakom bi trebalo biti operacija koja slijedi operaciju kalcifikacije i to u vremenskom razmaku od najmanje 3 do 4 sedmice, jer u protivnom dolazi do štetnih posljedica. Za još ovakvih video savjeta zapratite naš kanal, podržite nas ostavivši like ili neki komentar i nastavite se družiti s nama.